Demografija je svakako važna stvar za društvo u cjelini, a ništa manje niti za hrvatsku ICT industriju. Središnji državni ured za demografiju i mlade već 6. godinu zapravo organizira ovaj natječaj za najboljeg poslodavca, odnosno poslodavca prijatelj obitelji. Ove godine zapravo cilj nam je da kod tih poslodavaca na mikrorazini malog, srednjeg, a i velikog poduzetništva izazovimo tu sinergiju obiteljskog i poslovnog života. I danas smo zapravo na ovoj dodjeli nagrada vidjeli što sve takvi poslodavci čine za svoje zaposlenike, kako bi zapravo njima bilo bolje, a oni bili produktivniji. Bila je ovo prilika i da Središnji državni ured za demografiju i mlade zapravo implementira sve ono što smo slušali kao feedback od naših obitelji, a to smo zapravo učinili i kod zakone koji su doneseni prošle godine za rodine i roditeljske potpore, odnosno zakon o dječjem doplatku i danas zapravo jedan vrlo važan i bitan dokument na Vladi Republike Hrvatske je strategija demografske revitalizacije. Da, budućnost je teško predvidjeti, ali zapravo Vlada Republike Hrvatske od svog samog početka razmišljala o takvim stvarima i demografiju je stavila kao prioritet, svjesna da se demografija zapravo nije nikako, ne postoji neko instant rješenje, ne postoji nekav zakonski okvir koji bi demografiju preko noći riješio. To je proces i mi smo to vidjeli zapravo stvaranjem Hrvatske države od osnutka od 90. godina do danas, zapravo gdje su nam ti bazeni za fertilnu skupinu ljudi, za oni koji mogu danas rađati, odnosno za veći broj ljudi u Republici Hrvatskoj. Nažalost, to danas vidimo da nije slučaj, da se rađa sve manje djece, da zapravo to društveno okruženje, ono što nas okružuje, nesigurnost u našem okruženju, sve ono zapravo što je na bilo koji način bitno povezano sa stvaranjem obitelji, rađanjem djece, danas je u opasnosti. Središnji državni ured za demografiju i mlade upravo kroz taj feedback od obitelji, mladih ljudi, kroz naše ankete i ljude koji radi na tome, mjerama i aktivnostima želi to promijeniti i poboljšati. Mi stremimo tome, naravno, želimo da i u tome uspijemo. Naš ured, s obzirom na apliciranost svih onih kroz različite kategorije poslodavca, prijatelji, obitelji, bilo nam je jako teško. Podignuli smo kriterije vezano za davanje ovih nagrada, ali smo zapravo vidjeli da kroz tog poslodavca obitelji i sve ono što oni rade i oni koji nisu nagrađeni zapravo su za nas nagrađeni jer su nam pomogli zapravo u programima, u aktivnostima, u mjerama koje ćemo i u budućnosti provoditi. Ponosna sam jako na nagradu koju sam dobila, ovo je drugi put da sam ovdje. Prvi put me nagrada iznenadila jer nisam ni znala da sam ušla u opće uži krug izbora. Ove godine sam znala da sam ušla, ali nisam očekivala da ću je dobiti jer sam mislila da se povijest ne ponavlja. Međutim, s obzirom na to koliko su mi djevojke u firmi predane i šta smo sve napravili i koliko se trudim da njegujem tu nekakvu demografsku politiku unutar svoje kompanije, evo, mogu reći očekivano, zasluženo, definitivno i ovo je nagrada za moje cure, nije za mene, jel? Znači, ja imam firmu od 11 uspješnih žena, mladih, raspon godina od 97. godišta do 76. Od tih žena proizašlo je 25 divne djece. Uredili smo firmu i poslovanje da budemo u službi te djece, da nam djeca ne trpe, da imamo optimalan balans između privatnog i poslovnog, da minimaliziramo bilo kakav osjećaj krivnje kod majki koje često puta moraju birati između posla i obitelji, jel? I evo, drago mi je da mogu to posvjedočiti ovdje pred svima i pokazati malo većim kompanijama da se može, samo da treba malo dobre volje. Pa evo, mislim, ja bih rekla da ništa nije slučajno u životu, tako da sav ovaj trud koji ulažemo ovoga niz godina, stvarno mislim da se ovoga vidi i vrednuje, tako da meni je stvarno iznimna čast osobno i u ime Zagrebačke banke što smo dobili ponovno ovu nagradu. 2019. smo dobili prvi puta, sada drugi put, što samo znači da u stvari rastemo u tim inicijativama i benefitima za naše kolege. Puno ljudi, puno zahtjeva, puno prijedloga, ali evo, trudimo se stvarno ono, slušati naše kolege i napraviti najbolje što možemo. I ono što ja kažem, ljudi su naše najveće blago, tako da stvarno ono, vrijedi svaka inicijativa što god uložimo. Nije jednostavno, teško je, sa novim generacijama je teže možda čak, ali opet veseli me pri popunjavanju tog upitnika da manje više ispunjavamo sve kriterije koje je državni ured postavio pred
kriterije za dobivanje općenito nagrade i puno je toga. Mi to sve smatramo kao podrazumijeva se, to je normalno, ali u razgovoru sa drugim tvrtkama i drugim zaposlenicima shvatimo da u biti ipak dajemo neku ekstra više, imamo odnosno drugačiji odnos prema našim zaposlenicima. Moramo slušati potrebe i želje zaposlenika, naći pravi balans između radnog efikasnosti i njihovih želja, ali uz međusobnu otvorenu komunikaciju sve je moguće. Sretna sam što smo danas dobili po drugi puta nagradu Poslodavac prijatelj obitelji i drago nam je da smo prepoznati kao tvrtka koja zaista ulaže u balans privatnog i poslovnog života kod svojih zaposlenika. Poslovna inteligencija ovu nagradu dobila već 2018. godine i ovo pokazuje zapravo da imamo kontinuirani rad u ovom području, a kod popunjavanja obrasca svake godine primjećujemo koje smo nove prakse uveli i zapravo drago nam je da zapravo cijelo vrijeme se radi na nutnom pređenju i da naši zaposlenici to prepoznaju. Posebno sam ponosna što smo ovu nagradu dobili od Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade kao privatna tvrtka sa tradicijom duljom od 20 godina.